Dobro večer ljubitelji moje grupe povijesti i vjerovanju Hrvata. Evo danas bih govorio o jednoj temi, a to je Ilirik i Iliri. I evo grčki bi to bilo Ilirija i to bi bio neki, ajmo reći, konstrukt antički kako se nazivalo ovo područje na, kako oni zovu, istočnoj obali Jadrana ili današnja Dalmacija. I to je važno za našu povijest, za povijest naše Hrvatske i što je ovdje bilo u prošlosti, koji su narodi živjeli, kako je bilo i koje su bile političke prilike, koja je bila situacija i sve skupa da zaokružimo jednu cjelinu pa da krenemo lagano s temom. Dakle, bitna nam je godina 230. ili 229. prije Krista, a za izvore za to će nam biti Polibije i gdje se spominje evo pleme jedno ilirsko, Delmati. Dakle, 229. prije Krista Demetrije Hvarski, to je bio namjesnik, upravitelj otoka Hvara, Farosa. On je sklopio ugovor sa Rimom jer su po istočnoj obali Jadrana brodovi gusarili i tako su presretali rimske brodove jer je žito bilo normalno, žito je bilo broj 1 namirnica, kao danas recimo rat za naftu, tako je žito bilo nasušna potreba stanovnika tog područja. Tako su oni gusarili, presretali brodove, kasnije taj Demetrije Hvarski ulazi u savezništvo ili namjesništvo Rima, jer je normalno sa rimskom snagom i tim legijama koje su krenule na ovo područje bilo nemoguće da se suprotstavi. Dakle, idemo od 230. godine po izvorima Polibija povjesničara. U to vrijeme je vladao Agron, ilirski kralj, i žena Teuta. Nakon njegove smrti Teuta vlada i ovim područjem današnje Dalmacije, koja se protezala, i to je bilo ogromno područje. I zašto je dobila, to ćemo u toku ove emisije reći. Ime Dalmacija po plemenu Delmati, strašnom ratničkom plemenu. Teuta je upravljala tim područjem, Jadranom i svim, i normalno da to Rimu s vremenom nije odgovaralo. Dakle, Rim šalje, pošto moramo objasniti situaciju koja je vladala je, bilo je savezništvo Grka, Makedonaca zapravo i Rimljana, i Grci su kontrolirali znači onaj dolje južni dio Jadrana, a Rimljani ovaj vamo, mi ga zovemo istočni dio, ovaj naš dio, naš hrvatski Jadran. I radi tog svega mira Rim je slao svoje veleposlanike koje su pod rimskom državom i patronatom, a to je što smo i govorili u ranijim videima kad je bilo pitanje Izraela, Judeje, namjesništva. Znači bilo koji poslanik rimski je bio zaštićen sa sancro-sancti kao sveta osoba, a to danas znamo evo u katoličkoj crkvi gdje se još zove Sanctum Concilium. Dakle, bio je zaštićen od Rima i normalno ovdje Iliri, zapravo Delmati i ova ovdje plemena nisu tek tako pustili Rimljane da ovdje se šeću bez problema. Moramo još napomenuti da je Ilirik naziv, Ilirik je bio imperijalni konstrukt Rima, a Ilirija je bio naziv grčki. Dakle, imamo interakciju makedonskog i rimskog kraljevstva.
Rim kontrolira, to sam rekao, istočnu obalu i samom tom kontrolom zapravo tu nije bilo nekoga plana kao danas da mi imamo ministarstvo tipa obrane pa strategiju 5 godina 10, nego oni su se više bojali da im se ne dogodi kao u punskim ratovima, da ih Kartaga onako zezne pa da se dogodi preko Alpa ulaz dolje do Rim, da ih se pregazi. Tako oni su više imali neki strah od ovoga dijela naše obale. Evo i književnost, već kad govorimo o tome, rimska kao antička koja je preuzeta normalno Rimljani od Grka, uvijek je o neprijateljima govorila kao barbarima. Barbar znači sam naziv brada, kao nešto divlje, nešto nepoznato, i tako o tim barbarima su uvijek govorili, opisivali u lošem svjetlu. Evo recimo kao i kad su ratovali protiv Perzije, Grci i zapravo Makedonci nazivaju te ljude koji su bili daleko, daleko ispred grčke civilizacije i kulture, od hramova, vjere, samog uređenja sistema, nazivali su i ženstvenima i razne pogrdne nazive. Tako i nazivaju evo ovdje narode da piju krv, da se klanjaju raznim bogovima, božanstvima. Normalno politeizam je bio i u Rimu, ali se književnost, ta naracija, taj oblik njihove književnosti je uvijek bio neprijateljski i podrugljiv prema nepoznatim narodima. Njima je samo, znači, gdje je bio Mediteran, gdje je bila Grčka i ovaj dio tamo Italije, Rima, to je njima bio početak i kraj neke kulture i civilizacije. Ovo što nisu poznavali, to su podcjenjivali. Sad tu imamo na ovom našem području, znači Ilirik, to se protezalo skroz gore od Istre gdje su živjeli Histri, pa onda dolje malo Liburni. Liburni su bili plemena, možemo i nazvati, koji se bavila brodogradnjom, Histri kamenoklesarstvom u Istri današnjoj. Onda imamo Japode u Lici i vamo Delmate, Dalmacija, kao eto velike ratnike koji će se i u 3 rata sa Ilirima velika namučiti, a i ostalim ustancima i prepadima koji su se događali prilikom ulaska rimskih legija i kasnije kohorti na ova područja. Tu normalno imamo poznata mjesta kao što su Epetium, to je Obreć, to je danas pregrađe Splita, i Tragirium, Trogir. Tu su isto bili stanovnici ta 2 mjesta i pružali su dosta otpora i zadavali su glavobolje rimskim legijama, njihovoj vojsci, i nisu se lako dali pokoriti. Dakle, rekao sam, protezalo se od Istre sve dolje do Skadra, do Albanije, a gore do Panonije, znači do rijeke Save, tako da je to bilo područje ogromno, veće od one mrske nam bivše Jugoslavije, i to je bilo područje pod rimskom upravom i zvalo se Ilirik. Već sam rekao da je to konstrukt. Tek da pripomenem što se tiče povijesti i gledanja jesu li to bile nacije, narodi ili plemena, tek u 18. i 19. stoljeću se zapravo formira mišljenje o povjesničara za nacije ili skupine plemena ili plebes, tako da se ne može izričito ni točno reći koji su to narodi bili, šta je to bilo. U svakom slučaju jedno je sigurno, a to ću još reći, da su to bili indoeuropski narodi koji su došli u ove krajeve puno prije nego što povijest današnja službena govori o tome. I evo, kao i Germani, oni su isto indoeuropski narodi, Kelti,
ti takozvani Slaveni i evo ovi ovdje plemena koja su živjela i Iliri. Tu je bilo, ovdje je bio jedan ključni problem, a to je bilo da su Njemci, zapravo Germani, imali su velike nedoumice i probleme sa Rimljanima i Rimskim carstvom, pa tako tamo Cezar ide na osvajanje tih krajeva. I evo mogu sad reći, to se dogodilo, znači Tacit, imamo izvore od Tacita, on piše o Germaniji i tom području, a to je bitno jer su rimske legije prelazile preko ovoga našega i kretale se prema današnjoj Njemačkoj. Tacit znači opisuje šume i močvare kao blago, blago im je bilo kržljavo stoko, da su bili ratnici, imali su kratka koplja, nisu imali mačeve i to je bila opis te Germanije kao zemlje. 25. godine prije Krista legije zauzimaju Reciju i Norik. To je današnja Švicarska, gdje su u povijesti bili pleme ili narod Helveti. Zauzima se do sjevera od 16. do 15. godine do Dunava i Panonije. 9. godine prije Krista do rijeke Elbe dolazi kralj Arijelis Germanski i tu Cimbri, Teutonci, plemena se bore protiv Rimljana koji su strašno vještini